da ne ostanem dužan iz prethodnog tutoriala odreći još tačno mjesto gdje se javlja lokalni minimum i njegovu vrijednost. Znači, mjesto gdje se javlja lokalni minimum na dijagramu momenta savijanja se poklapa sa mjestom gdje dijagram transverzalne sila sječe nultu os, to jest gdje je prvi izvod tog te funkcije dijagrama momenata jednak nuli. I to u ovom slučaju neće biti ovdje na sredini, jer sam ovo nisam baš najpreciznije crtao, nego će biti više ulijevo, bliže ovoj ovdje vrijednosti, jer je ona manja. Znači ovdje imam vrijednost 10, ovdje imam vrijednost 30, pa iz ovih sličnosti trougla mogu odrediti gdje ova ovdje linija tačno sječe ovaj ovdje raspon. Pa ako ovu ovdje vrijednost označim sa x, znači odavde do ovdje, ako je to x, vrijedi proporcija da je x naprema 2 metra, znači koliki je ukupan raspon, mora biti jednako 10, znači ova ovdje manja vrijednost, 10, ne manja nego veća vrijednost, znači 30 naprema ukupna ova razlika, znači 30 plus 10 je 40, znači 30 kroz 40. To je jednako. Iz toga stvar slijedi da je x jednako 2 puta 3 četvrtine, to je 3 četvrtine od 2, a to je 1,75 metara. Znači ovo ovdje x je u stvari 1,75 i to je znači bliže ovom ovdje presjeku, znači to je otprilike ovdje negdje, samo nisam crtao u razmjeri, znači ovaj dijagram bi u stvari trebao izgledati ovako nekako. Sad ću ga pokušati korigovati malo. Da sam crtao u razmjer i vrijednost 10 bi bila do ovdje. Ali dobro, sad još ostalo da izračunam tu vrijednost momenta. I ako sam dobro izračunao, moram dobiti manju vrijednost do ovdje. Jeste da mi na skici izgleda kao da mi je ovdje taj minimum. Taj minimum je znači ipak ovdje malo bliže ovoj ovdje tački. I on bi morao da bude manji od ove ovdje vrijednosti. Ovu vrijednost sam dobio da je 70 kN. Znači minimum moram dobiti manji od toga, jer je minimum lokalni na ovom ovdje rasponu. Pa mogu napisati ovako, samo da promijenim na kriva linija. Znači m minimalno će biti jednako, znači računam moment savijanja u ovom ovdje presjeku. To je otprilike, znači ovako ću sad to šrafirati, to jest označiti, to je znači ovaj ovdje presjek na 1,75 metara od oslonca B. Jednostavno onda računam moment u tom presjeku i to je moment izaziva ovaj ovdje dio raspoređenog opterećenja koji mijenjam odgovarajućom zamjenjujućom koncentracionom silom u sredini raspona, pa pošto je ovaj raspon 3 plus 1,75, to je 4,75, odgovarajuća koncentracijona sila će imati intenzitet jednak površinu ovog ovdje pravougaonika narandžastog, to je 4,75 puta 20, još puta polovina tog raspona, koliki je krak te zamjenjujuće sile, znači 4,75 kroz 2, minus moment sile u odnosu na taj presjek od reakcije VB, a reakcija VB je bila 90 kN i puta rastojanje je upravo jednako rastojanju x i to je ovih 1,75. Pa to je jednako 68,125 kN. I ovo sam izračunao prethodno na digitron, da ne mislite da tako brzo računam na pamet. Dakle, ova ovdje vrijednost, taj lokalni minimum, ima vrijednost 68,125 kN i to je, kao što rekao, manje od ove ovdje vrijednosti na sredini. Znači, lokalni minimum se javlja ovdje, na odstojanju od 1,75 metara od oslonca B. Dobro, sad mogu preći na posljednji primjer. Znači, imam konzolu koja je opterećena raspoređenim opterećenjima od 20 kN po metru dužnom i koncentrisanu silu na kraju te konzole od 10 kN koja djeluje nagore. Pa opet, ako ovaj ovdje oslonac, to jest uklištenje, označim sa A, reakcije će biti sljedeće. Znači imam vertikalnu reakciju VA, imam
horizontalnu reakciju HA i imam moment uklještenja MA koji će pretpostaviti da djeluje ovako. Znači da na tom kraju štapa ove ovdje konzole zateže gornju stranu. I sada, iz uslova da je suma vertikalnih sila jednaka nuli, dobijam da je VA plus 10 minus 20 puta, ova dužina je 5, ovo sve mora biti jednako 0, pa je VA jednako, 20 puta 5 je 100, minus 10 je 90 kN i djeluje na gore, kao što sam i pretpostavio. Dalje, potrebno je, znači iz uslova da suma svih horizontalnih sila je jednako 0, dobijam da je H jednako 0. I još mi treba da izračunam MA. MA mogu direktno izračunati. MA, znači ili iz uslova da je suma svih momenata u presjeku A jednaka 0. Ako pretpostavim ovo za pozitivan smjer, dobijam da je to minus MA plus 20 puta 5 i puta 5 polovina, znači odgovarajuća zamjenjujuća koncentracija sila je jednaka površina ovog pravouglonika i djeluje na sredinu raspona. I imam još negativan moment od ove koncentracije sile od 10 kN koja pravi moment sile na kraku od 5 metara. I to sve mora biti jednako nuli, odatle dobijem da je MA jednako 20 puta 5 je 100, puta 2,5 je 250, minus 50, to će biti 200 kN. I kao što sam pretpostavio, zategnuta je gornja strana. Pa kad crtam dijagram momenata, opet crtam prvo ovu nultu osu, i ovu vrijednost koju sam izračunao, MA, dakle nanosim sa gornje strane, jer sam dobio da je zategnuta gornja strana. Znači ovo ovdje raspoređeno opterećenje će prevagnuti i deformisat će nosač, znači ovu konzolu nadole, znači izazvat će zatezanje gornje strane u ovom ovdje presjeku. Bez obzira što ova ovdje koncentracijalna sila se bori protiv toga, ali je ona mnogo manja od ovog ovdje raspoređenog opterećenja, to jest od njegovog uticaja. Dakle, ovo ovdje je 200. I onda to spajam, ovu liniju spajam istačkanom linijom sa ovim slobodnim krajem gdje znam da je moment 0. I kao i u prethodnom primjeru, jednostavno na sredini ovog raspona nanosim vrijednost strele parabole. Strela parabole će biti jednaka, znači f je pl na kvadrat osmina, to je 20 puta 5 na kvadrat osmina, što je jednako 62,5. I to oduzimam, znači na sredini raspona je ova ovdje vrijednost 100, od nje oduzimam 62,5. Znači to će biti malo preko pola. Znači ovako nešto. Znači ovo ovdje je f i to je jednako 62,5. Jednostavno sad ovu i ovu tačku spajam tom krivom linijom, tom parabolom. Sad malo biti nezgodno, jer moram crtati slobodnom rukom. Dobro, dovoljno dobro. I ova ovdje vrijednost će biti jednaka 100 minus 62,5. I to je dakle dijagram momenata savijanja za ovu konzolu. I ostalo je još da konstruišem dijagram transverzalnih sila. Ovako. Da, isto što je bitno ovdje, što sam previdio sad da nacrtam, moram malo korigovati ovaj dijagram momenata. Znači, činjenica je da imamo ovdje ovu koncentrisanu silu, koja ovdje u ovom presjeku izaziva pozitivnu transverzalnu silu, jer po konvenciji je transverzalna sila pozitivna sa desne strane, ne, u stvari negativnu transverzalnu silu. Znači imamo negativnu transverzalnu silu, a ovaj ostatak je, ovo raspoređeno opterećenje izaziva pozitivnu transverzalnu silu. Znači ovdje mora doći do prelaska ovog dijagrama momenata, znači
da bi transverzalna sila u ovom ovdje presjeku bila negativna, tangenta na dijagram momenta savijanja mora biti zarotirana u smjeru suprotnom od kazaljke na satu u odnosu na osu nosača. Znači ovo mora biti tangenta, što znači da ovaj ovdje dijagram momenta mora preći ovdje negdje, znači mora preći nultu liniju da bi mogao da uđe u ovu nultu tačku pod ovim uglom. Znači da ja sam bio nacrtao tako da nije prešao na drugu stranu, pa to sad ispravljam. Znači to onda izgleda ovako nekako. Ne, ovo sad malo sam profulio, pa ću ovdje malo samo korigovati. I znači, tangenta u ovoj tački mora biti pod ovakvim uglom. Znači, mora biti zarotirana u smjeru suprotnom od kazaljke na satu u odnosu na ovu nultu osu. Znači, ovo je sad ispravan dijagram momenta. Ovo što sam izračunao u sredini, to i dalje vrijedi. Znači, ova ovdje vrijednost će biti 100 minus 62,5, ali je bitno da naglasimo da dijagram momenta ovdje prelazi sa druge strane nosača, znači ide u, zateže se, dijelom je zategnuta i donja strana nosača, znači nije samo gornja, nego i donja. Što nam govori da recimo u tom dijelu nosača trebala staviti armaturu u gornju zonu, da preuzme sile, to jest u donju zonu, da preuzme sile za tezanje. Dok ovdje na ovom dijelu nosača armatura ide u gornju zonu. Dobro, i sad iz ovog još da dobijem dijagram transverzalnih sila. Sad je to jednostavno, nakon što sam objasnio ovaj ovdje detalj sa negativnom transverzalnom silom. Znači ovdje sam imao negativnu transverzalnu silu i to u iznosu od 10 kN, koliko je ova koncentrisana sila, i tu vrijednost nanosim sa donje strane. Sad uzmem drugu boju. Znači, ovdje je minus 10, dok ova ovdje vrijednost transverzalne sile će biti pozitivna, što se vidi i iz tangente na dijagram momenta u toj tački. Znači tangenta je zarotirana u smjeru kazaljke na satu odnosno na osu nosača, što znači da je tu u ovoj tački je pozitivna transverzalna sila i njena vrijednost će biti jednaka reakciji VA, a to je upravo 90 kN. Pa onda znači s ove strane crtam 90. Znači sad nije baš u razmjeru, ovo moram sad još malo smanjiti od ovih 10. Da od prilike predstavlja 1/9 ove ovdje dužine. I ta dva kraja sad spajam pravom linijom i to mi je dijagram transverzalne sile. Znači ovdje je pozitivan. Ovdje je negativan. I ovdje je vrijednost 90. I to je dijagram transverzalne sila. I sad, kao i u prethodnom primjeru, to jest onaj nastavak zadatka od prethodnog primjera, iz prethodnog tutoriala, da bi odredio mjesto gdje mi se javlja ovaj lokalni minimum, znači ovo ovdje udaljenost x, jednostavno iz ove ovdje proporcije, znači iz sličnosti ovih trouglova, odredim ovu ovdje udaljenost, pa dobijam da će biti x biti jednako, znači iz u stvar proporcije x, naprema ukupna dužina je 5, mora biti jednako 10 naprema ukupna ova razlika je 100. Iz čega slijedi da je x jednako 5 puta 1/10, to je 0,5 ili 1/2, znači 0,5 metara od desnog kraja, od slobodnog kraja konzole. I tu mi se javlja minimalna vrijednost momenta, znači ovo je 0,5 metara, a m, to mogu sad nekom drugom bojom, znači opet m minimalno će biti jednako 10 puta 0,5, jer znači zategnuta mi je donja zona, pa pretpostavljam da mi je to pozitivan smjer momenta. Momenta sile od ove koncentrisane sile, znači 10 puta 0,5 minus od raspoređenog opterećenja imam 20 puta 0,5 i puta pola od tog rastojanja, to je krak sile, i to je jednako 10 puta 1/2 je
5 minus 20 puta 0,5 na kvadrat polovina. To je znači 2,5 kilonewton metra. I to je vrijednost momenta m u ovom ovdje, u ovoj ovdje tački. M minimalno je jednako 2,5 kilonewton metra. I zategnuta je donja stopa. I to je to.